Evo nas ponovo. Došli smo da tražimo gljive. Tu je kraj šume. Zagor iz Darkovda. Ugrijalo je, ali ovdje smo malo dok je ova sezona. Šta, male, jel? Evo ovdje bebi. Evo mali, skroz malene. Idemo dalje. Evo prve koja sam ruka. Evo i ovdje ima par, eto i tu. Zipes. Okreni uvijek kad bereš dino, ovako. Evo, naišli smo na srne. Evo je tamo jedna. Ne znam da se vidi. Evo je druge. Evo još jedna je tu. Ode. Pobježe. Kolika je ta čovječe. Svaki 10 gljivanik. Tu lišćarka, ja? Ja. Ima jedna pored nje propalo ovdje. Ona se nalazi ovako po ovoj zelenoj travi. Ugledajte ljudi gdje sam našao ove lisičarke. U sred trave zelene. Znači sve zelene oko. Za moj ukus ovo su najbolje dvije gljive. Sad ću vam to malo bolje pokazati. To su rujnice. To su ove dvije, znači rujnice što sam pronašao. Gledaj kakve su one. Mene su najukusnije one i bijele. Prelijepe dvije rujnice. Imaju mlijeko ispod isto koji bijele. Evo još sam naišao na lijepu rujnicu. Pogledajte kako ona samo izgleda. Fina. Znači ima mlijeko na sebi. Ne može bolja biti. To je ono što tražim. Ljudi, ovo je prva bijela gljiva, ja mislim, prava, što sam ja naišao na nju. Evo, sad ću vam je pokazati. Mislim da je prva. 100%. Ima mlijeko, kao što vidite, ovo je 100% bijela. Znači ovo se jede. Evo vi. Ajde sokole. Kako ide? O, mašal. Gledaj bajk. Šta bajk puna kesa. Pogledaj svoj kes. Nema švrta. Ima. It's okay. Dobar si. Ovo moje kes. Nisam ni ja toliko loš. Ma ko zna se. Stari, gdje ti objasni ljudima? Dok ovako sjedimo malo pauza.
Koje gljive se mogu naći i koje se mogu jesti u šumi ovdje? U Americi. Ja. Oj. Čekaj da uzem ovaj svježivač za pluća. Ako čovjeka se umori, dobro dođe, vrate, ovo. Ok. Ovdje nema baš gljiva kubas. Možda u nekim erijama ima. Ali ovdje mi, gdje nalazimo ove gljive, imamo 4-5 vrsta koji u Bosni. Ono, redovne vrste, na primjer, rujnica. Evo, pogledaj. Nju kad slomiš, ona ima mlijeko, ima ovu karakterističnu brown boju. Nije ni brown, nego, evo vidite kakva je boja. I nju mora svako poznati. Slobodno berite, nema neke bog zna slične njoj da bi se moglo trvati. Ovo smo mi u Bosni zvali zeka. Prava ona zeka. Sad ne znam ta stručna imena i kako ih zovu tamo. A uglavnom 100% jestiva gljiva ako naiđe na ovakvu vrstu gljive, beri slobodno. Čak i ovakvu koja je plave boje isto mastilo, isto indigo. Kad bi je slomio, sva unutra i ozdo plava. I ta vrsta je isto jestiva kao i ova. Ovo je takozvana mliječnica. Mi smo je tamo zvali bijelnjača ili bijela gljiva. Vrlo popularna. I nju kad slomiš odozdo ima mlijeko. Treba i malo bolje upržiti da bi izgubila onu svoju ljutinu ili gorać, kako neko to naziva. Hej. Ti ima najviše? Najrasprostranjenija gljiva ovdje u Americi, nije u Bosni. U Bosni, ja mislim, najviše ima ovi bijeli, ima i vrganja dosta u Bosni. Ovi ima dosta, ali pariraju tu negdje. A ovdje ima 10 puta više nego i ostali gljive. Znači, lisičarka, ili žučara, zvao je Noro žučare. Nema veze. Svako zna, evo pogledajte kakva je. Ko si imalo obavio i set u gljive. I na kraju, najomiljenija gljiva, vjerovatno i u Bosni, ovdje je vrgan. Gledajte kako ona ima lijepu boju, mada ima i svjetlijih boja i tamnijih. Poznaćete po ovoj tvrdoj kapi. I odozdo, evo, ovo je malo puš, počeo jest. Isto ovim sunđerastim dijelom. Tvrd korijen. Znači nije ona mehka, one mehke. Svi ono ko ovdje kažu, kog sam ja čitao, neke vrste vrganja, ali ja to ne berem, ja sam berem ove u koje sam siguran. To je ti 5 vrsta ovdje koje mi momentalno beremo. U Bosni sam brao još jedno 5 vrsta, počev od bašćanki, reduša, pa one, neko je zvao rujnice, isto ko naranđa iz onog bijelog puška izađe. A one su bože. Ajoj, ovdje mogu da nađem nijedne. One su stvarno bože. Dobro, eto, tako raje. Znači, koje još bile jesenke. Šmrljke ne tražim jer to je teško, jer mi je teško naći. Em su maleni, tamo i kažu ima na Nordu kada je ove. Tamo gdje mi idemo u lov, ali daleko mi ići, tamo radi samo toga. Tako da, na našim terenima gdje sam ja živio u Bosni nije bilo. Bilo je gor visoko, oko Žepi, Požeplja i tamo, a kod nas nije. Ok, ništa, hvala. Eto, lijep pozdrav. Valjda je neko nešto naučio ko nije znao. Što ste našli? Minu neku? Evo, ovo je mina. Šumska mina. Znači, ovu vrstu gljivi nipošto ne berite. Nipošto, ona se jede samo jednom. Ja. Neko ko ima seći, pa ne pojede puno, a možda ga ispase doktori, ali boga me ove su vrlo opasne. Znači, otrovnica je ovo, ne dirajte nipošto. Bježimo dalje. To je to raja za danas. Možeš imati još žin kakav mi je frizura. Kad napravim frizuru. Eto te, ko Roberto Carlos. Kažu da sam isti onaj Prigožin.
iz Rusije. Ništa ljudi, sve najbolje, to bilo to za ovaj video. Pozdravljamo vas. Pozdrav ljudi. Subscribe-ajte ako niste. Vidimo se. Pogurajte to, bo. Šta subscribe-ajte, Jaranima? Ajmo, like, malo, subscribe. Slabo ovo ko snima po Americi. Vidiš ti bolan znoja. Za duši je lijepo i nama i vam. Aj, šalim se. Sve najbolje. Teško. Klik, subscribe, da vam ne objašnjam.